Poštovane dame i gospodo, dragi roditelji, dragi učenici i svi prijatelji naše škole, dobrodošli na 9. tjedan glazbe, tjedan u kojemu slavimo dan naše škole, dan glazbene škole Slavonski Brod. Približili smo se kraju još jedne školske godine koja je ovoga puta bila iznimno izazovna i vrlo nepredvidljiva. U rujnu smo započeli sa samo jednom željom, da što duže imamo nastavu u živo. Sve svoje druge aktivnosti i očekivanja stavili smo u drugi plan. Uprkos brojnim izolacijama, samoizolacijama, online nastavi, uspjeli smo ostvariti brojne projekte. Tako smo u studenom imali koncert u sklopu Tadijinih jeseni, u prosincu Beethovenovih 250, koncert povodom obljetnice rođenja velikog Ludviga van Beethovena, a krajem prvog polugodišta naš tradicionalni koncert u susret Božiću i Nove godine. U veljači smo bili domaćini regionalnom natjecanju 59. hrvatskog natjecanja učenika i studenata glazbe i plesa u disciplinama Bisernica i Brač, koje se održalo u živo. Na ovom natjecanju naši učenici su pod vodstvom svojih mentora i uz pomoć korepetitora postigli sjajne rezultate i kvalificirali se na državno natjecanje koje se održalo krajem ožujka u Zagrebu. Sudjelovali smo i na online natjecanjima. Na 7. međunarodnom natjecanju tamburaša, solista i komornih sastava u Subotici te na 11. hrvatskom natjecanju za harmoniku u Daru. Sa svih ovih natjecanja naši učenici su se vratili s mnoštvom sjajnih nagrada i rezultata. Kao što vidite, uprkos svemu, od glazbe nismo odustali. Prilagodili smo se današnjem vremenu, iskoristili pogodnosti digitalne tehnologije i nastavili dalje sa svojim radom. Zahvaljujući tome, ovaj tjedan priredili smo 4 koncerta. Ponedjeljak, utorak i srijeda su rezervirani za koncerte učenika, a u četvrtak će nam se predstaviti nastavnici. Koristim ovu priliku da se zahvalim svim učenicima i nastavnicima naše škole na marljivom radu i trudu, a osobito onima koji su se predstavljali našu školu izvan granica našeg grada. Zahvaljujem se roditeljima koji su uvijek uz nas, koji nas prate i podržavaju u svemu što radimo. Posebno se zahvaljujem našem profesoru Vladimiru Jevickom, koji je snimio sve naše projekte i koji snima i večerašnji koncert. Još jednom, veliko hvala svima i uživajte u onome što slijedi. Thank you.
Thank you.
Thank you.